ulogama, od geja do pijanca, ali večeras nešto potpuno drugačije. Dame i gospodo, neponovljivi, Robert Buda! Andeljevi! O meni govore da istražujem nebeske svodove, da istražujem sve ispod zemlje, da mladeži uši kvarim lažima. Prozvali su me brbljavom skitnicom, optužili da kvarim mladež i neštujem bogove. Međutim, prava istina je, ja nikada nisam ni pokušavao poučavati mladež. Za odgoj djece, koju valja istesati u ljude i građane, potrebno je znanje. A njega ne posjedujem ja koji ništa ne znam. Melet me čak i optužuje da širim nauku novim božanstvima. No kako bi mogao voditi nova božanstva ako uopće ne vjerujem u bogove kako oni tvrde? Atenjani, prijatelji, pozdravljam vas! Sad vidite koliko vrijede optužbe iznesene na moj račun. Sami bogovi su me poslali u ovaj grad, da ga probudim, stoga vas iz dana u dan potičem gdje god stignem, prigovarajući vam da žudite za bogatstvo. A trebali biste za istinu. Možda vam to smeta, pa me se želite riješiti i u miru prospavati ostatak života. No bogovi su mi povjerili taj zadatak. Zar bih onda trebao prestati filozofirati i pozivati ljude koje susrećem na ljubav prema istini, a ne prema prividu? Bilo bi bogohulno napustiti svoj poziv i straha od smrti. Stoga, Atenjani, neću prestati propitivati svoje sugrađane, pa makar bio osuđen i stotinu puta. Atenjani, prijatelji, prozivali su me da kvarim mladež. Melet mi je rekao da sam iskvario svoje učenike, ali ja nisam ničiji učitelj. Ako netko rado sluša moje riječi, bio on star ili mlad, bogat ili siromašan, ja ga nikada ne odbijam i nikad od njega ništa ne tražim. Koju to kaznu onda građani suci zaslužuje čovjek poput mene, čija jedina krivnja da ne vodi miran život baveći se svojim stvarima? Čovjek koji traga za dobro umjesto bogatstvima. Koja to kazna dolikuje ovome siromaku i mudrome čovjeku koji ga treba uzdržavati, ne bi li nastavio s dobročinstvima? Moj bi me demon upozorio kad bi bilo razloga za strah. No smrt je beznačajna. Ili je tek putovanje duše na neko drugo mjesto. A ako je, kao što kažu, smrt, putovanje duše u podzemni svijet, ako oni mogu susresti Homera, Hezioda i Orfeja, davne pjesnike i najveće junake poput Ajaksa i Odiseja, ako oni mogu propitati mudrost brojnih ljudi i pritom ne biti izveden pred sud, pa što bi moglo biti bolje od toga? Zapravo, me ne bi toliko veselilo ovo putovanje u podzemni svijet da nisam uvjeren kako ću ovdje sresti druge, sasvim dobre bogove, a možda i bolje ljude od ovih ovdje. Osim toga, priznajte da bi sad bilo neobično nakon što sam cijeli život proveo filozofirajući koje je neka vrsta vježbanja smrti, da sada krenem bježati u te smrti kao što je bježim od vlastite žene, kad me smrt barem od nje oslobađa. Mogao sam pobjeći kao što me je nagovarao prijatelj Kriton, no odbio sam. Jer Atenjani, svaki dobar građanin mora stajati iza zakona svoje zemlje, bio on kriv ili ne. Kucnu je čas, prijatelji, da se oprosti. Tragajte za mudrošću, ljepotom, pravdom i dobrotom. Ne marite za tjelesne užitke i vanštine. Ja odlazim u smrt, a vi nastavljate živjeti. No nije važno živjeti, nego živjeti valjano, a to znači pravedno. A tko ide u susret boljoj sudbini, vi ili ja, to znaju samo bogovi. Jednostavno savršen. Hvala, Dijana.